Nakon dvije krizne godine zračne luke rijeka uzrokovane pandemijom COVID-19 koja je dovela do pada prometa putnika od golemih 86% u 2020. odnosno 70% u 2021. godini, u ovogodišnjoj ljetnoj sezoni ostvaren je značajan oporavak zračnog prometa. S obzirom na cijelokupnu situaciju u zračnom prometu gdje su prisutna brojna otkazivanja letova i slično zbog manjka ljudi u cijelom sektoru. Imali smo i mi, evo, nažalost, dosta otkazivanja i na kraju planiramo evo, stvar, završiti godinu sa nekih 165-170 tisuća putnika, što je u stvari 85% od te rekordne godine. A rekordna godina bila je 2019. kada je ostvareno 200 tisuća prevezenih putnika. Možemo reći u stvari da su ti Ključni ovi mjeseci u ljeti bili zapravo na razini 2019. dok je recimo ta pred i sezona bila malo naravno slabija. Ovo su linije koje su u najvećem dijelu zaslužene za ovo sezonske visoke brojke. Štokol koja je već dugi niz godina uvijek naša najjača linija od Ryanaira sa nekih tisuća putnika. Na drugom mjestu je London i na trećem mjestu Eindhoven sa nekih 15.000 tisuća. Ono što veseli je da Croatia Airlines nastavlja sa letovima za Minhen sve do polovice siječnja iduće godine i to tri puta tjedno, utorkom, četvrtkom i nedjeljom. Preko Minhena onda putnici mogu dalje povezani su sa brojnim destinacijama u Europi i u svijetu i imamo također i domaću liniju koja nas povezuje sa Osijekom, Splitom i Dubrovnikom. Izračne luke rijeka za zimsku su sezonu pripremili posebnu pogodnost za sve putnike kako bi im financijski olakšali putovanja i to u vidu besplatnog parkinga u sklopu aerodroma.